A svakako svoju dobru godinu imali su braća Neven i Nenad Žugaj. No nosimo sada priču na jednu drugu stranu, iza onog hrvanja. Nisu oni u prvom planu, nego njihova akademija gdje oni svoje znanje, hrvačko znanje, prenose na one najmlađe. Nekad znam kad imam neke tužne trenutke, a svi ih imamo nekad u životu, se sjetit nekih stvari koje, evo, dan danas, ajmo reći da ne vjerujem, odnosno znam koliko je to velik rezultat, ali da mi je neko prije 15 godina rekao da ću nastupiti na olimpijskim igrama, da ću biti svjetski, europski medaljaš, biti prvak Njemačke i sve ostalo, odmah bi potpisao, ne. Ko klinci smo snimali sve borbe na olimpijskim igrama, to smo po noći gledali u Sidneju i sve, ne. I nisam mogao, u biti želio sam tamo nastupiti i mislim da me ta volja i želja i tjerala da ostvarim takve rezultate. Fizički jesmo slični, naravno i što se tiče psihe i nekog odnosa prema radu, odnosno stila života, jesmo slični smo. Bili smo živahni, znači bili smo isto godište, tako da je uvijek bila neki, ajmo reći, pozitivni sukob između nas, uvijek hoće biti jači, brži, ajmo reći, ali roditelji nisu toliko utjecali na nas, bili su nam ogromna potpora. Ali mi smo sami odlučili se baviti hrvanjem. Prvi dan kad smo stali na strunjaču odlučili smo da će tak biti i eto, ostali dan danas ovdje. Da. Nisam volio da me roditelji oblače u isto, to smo od uvijek mrzili i tako da eto, od prvog razreda ne oblačimo se isto. Nismo nikad sjedili zajedno u klupi u školi, ali opet tu slično smo kasnije pretvorili u nešto pozitivno, radili smo na tom svom nekom stilu hrvanja, zajedno treniramo i tako da guramo jedan drugog prema naprijed i to su neke pozitivne stvari nas blizanaca. U ovom periodu možda čak i jače, više se uspoređujemo. Promijenili smo kategorije, znači velika razlika 10 kg između nas. Pa onda eto, on uvijek pokušava biti jači, a ja ga pokušavam hvatati. Tako da je možda meni čak malo i lakše, ja uvijek imam neki cilj, a on uvijek želi biti iznad mene. Mi pokušavamo gajiti naš stil borbe, tako da bilo bi dobro, naravno u ovom borilačkom sportu, da se oni drugi prilagođavaju nama, odnosno da mi namećemo svoj stil borbe. To pokušavamo, eto, neki put uspije, neki put ne uspije, ali za sada smo u pozitivnom skoru. Odluka nije bila teška, po struci smo kineziolozi, treneri hrvanja, odnosno ja sam trener fitnessa, rad sa djecom, odnosno rad u hrvanju, tu se vidimo. Osnovali smo svoj klub 2013. I evo, hvala Bogu, ove godine ravnatelj osnovne škole Malašnica izašao nam je u susret. Na djetetu se odmah vidi da li je on borben, da li je željan sporta. Ovi svi jesu, što se vidi iz priloženog. Tako da nemam problema s tim, a ono što mislim da mogu prenijeti, to je, ajmo reći, kopija našeg puta. Mi smo isto krenuli u njihovim godinama, evo sad smo već 22 godine u hrvanju. Prošli smo put od početničkog, dječačkog, školskog hrvanja, pa evo do olimpijskih i svjetskih prvenstva. To sve izgleda ko igra, ali to je stvarno
To su zahtjevni treninzi, djecu pogotovo u ovoj fazi oni uče neke koordinacijske vježbe, to su vježbe agilnosti, vježbe snage. Mi prije svega želimo prenijeti što više znanja, što više tehnika, kopirati ono što smo mi radili i nadam se da će to dati rezultate. I uvijek postoji neka, ne bi to nazvao trema, ali neki onaj osjećaj pred borbu, ali kažem, to je nešto pozitivno i pokušavam tu laganu nervozu okrenuti u svoju korist i kažem si, uživaj sad, to je ono za što si se borio, za što treniraš i eto, ja sam uživao na svjetskom, na europskom, na olimpijskim igrama kad stanem na strujnicu i kad znam da predstavljam Hrvatsku, sebe, kažem, to mi je nešto najljepše. To je u sportskoj karijeri svakog sportaša san uopće biti u nekom olimpijskom sportu, a kamoli tek nastupiti u tome. To je sama elita tog sporta. Želja mi je naravno opet nastupiti na olimpijskim igrama u Riju. Trudit ću se, davat ću sve od sebe, a sad Rio je, kako ste rekli, i daleko i blizu, ali eto, pokušavam iz dana u dan probijati neke svoje granice. A u naš studio i dalje stižu